kamenitoj stazi vrh puta Kalvarije zbio se susret čovjeka i Boga. U ljudskome rucu lik je utisnuo u susretu ovo čovjeka i Krista. Na putevima mnogim u masi svijeta jedan čovjek nemoćno vapi. Hoće li mu prići pomoć ruka, hoće li se sresti oni čovjek? Pruži svoj rubac vojnome čelu Veronika, obdari dobrotom iznemoglo tijelo, priđi još za nas njegovoj slici Veronika. Veronika, znojnome čelu Veronika, obdari dobrotom iznemoglo tijelo, priđi još za nas njegovoj slici Veronika.